Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Zadovoljstvo mi je što danas mogu predstaviti našeg gosta, doktora znanosti Sašu Petra, autora 29 poslovnih knjiga, profesora na Sveučilištu Sjever, na Veleučilištu Vern, čovjeka s 35 godina radnog staža na tržištu i 20 godina staža u obrazovanju. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu i lijepi pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, neizbježna tema ovih dana, epidemija, pandemija izazvana koronavirusom promijenila je u velikoj mjeri naše živote u svim segmentima. Pa budući da ste ekonomist, ja bih vas onda pitala što se to mijenja i što će se to još eventualno promijeniti po vašem mišljenju u području ekonomije poduzetništva? Pa, mislim, korona je virus. Znači, samim time je nešto što izaziva bolesti, tako mi treba shvatiti. Vrlo ozbiljno, znači vrlo odgovorno što se tiče i pojedinaca i poduzeća. Već je počela mijenjati odnose u firmama, znači sve više i više ljudi radi od kuće. Firme otkrivaju mogućnost da to možda za neke poslove i nije toliko loše, znači da se smanjuju određeni troškovi. Vlada donosi, vjerojatno će donijeti još jedan niz mjera koje mogu pomoći firmama da se snađu u toj cijeloj priči. Jer imate onu staru poslovicu, medvjed padne s kruške pa se odmori, tako i ovo je prvi tjedan u kojem smo pali s kruške i sad trebamo shvatiti gdje smo i što smo. Na svu sreću, veći dijelovi našeg društva su bili pripremljeni na neki način. Evo, recimo, obrazovanje na daljinu je nešto što se pripremalo, nešto što su već sama djeca, studenti znaju kako se to radi, jer mislim, koriste YouTube, imate svjetska sveučilišta koja već nekoliko godina daju obrazovanje online. Znači, nova generacija će se ovdje najlakše prilagoditi. Da će doći do ekonomskih promjena, hoće, jer da možda, evo kažem vrlo otvoreno, koronavirus iz koje je ovdje. Znači, mi ćemo ga se sada riješiti u ovom obliku, nadam se za dva tjedna, za mjesec dana ili koliko će već trebati. Ali ona neće nestati. Ovoga virusi postoje od kad je čovjeka, znači u zadnjih 100.000 godina. Mi se prilagođavamo virusima, virus je nama i to je nešto što će biti ovdje. Znači, korona verzija ovoga 2.0, 3.0 pojavit će se opet za ovoga 2-3 godine. Znači, činjenica je da je ovo sada prvi puta nešto na što su ljudi globalno reagirali. Mislim, svakome tko zna išta o medicini, poznato je da su virusi sastavni dio čovječanstva. Gripa je virus, herpes je virus, znači virusi postoje. Netko ih ima više, netko ih ima manje u sebi i tu je glavni dio priče vaša snaga vašeg ovog organizma. I ajmo tu povući jednu onako sličnost sa poduzećima, sa životom nas. Ako smo se dobro pripremili, ako smo se dobro organizirali, ako je naš obrambeni mehanizam dobar, onda nam takve promjene samo traže njihovu prilagodbu. Ako ste u zdravstvenim problemima, onda će jedan virus, koji god, pa i korona, izazvati samo dodatne poteškoće u zdravlju. Znači, ja bar koliko sam pratio vijesti, nitko nije umro od korone same. Ljudi su umrli zato jer je korona oslabila njihov, ako grešimo nečemu, ispričavam se liječnicima, naravno, ali ja to gledam kao laik, znači, ako ste dovoljno jaki i vaš obrambeni mehanizam i pazite se, perete ruke, znači sve one stvari koje je moja generacija ga učila još od djeda i baka, šanse za koronu su jako male. Odnosno, šanse su da dođu, da se legnete u krevet ovoga tjedan, dva i da se dignete zdravi. Znači, to je otprilike iste priče i za gospodarstvo, što ste me pitali. Ako se prilagodite takvom poslovanju, neke se stvari mogu daleko lakše riješiti online. Recimo, odlazak frizeru baš ne možete riješiti online, morat ćete fizički otići ili se počišati kod kuće ili nešto slično. Ali za dosta stvari ovo je i dobra
škola, da tako kažem, firmama da moraju početi toga više ulagati u nove tehnologije, da moraju početi ulagati u nova znanja i da jednostavno moraju prihvaćati nove ideje koje su već sad na tržištu. Svjedoci smo kriznog komuniciranja. Kao poslovni savjetnik i inače ističete važnost komuniciranja unutar tvrtke. Pa što bi to bilo najbitnije, što bi trebalo reći vlasnicima tvrtki, poduzetnicima, na koji način sada komunicirati? A i inače. Da, naravno, jer sve što primjenjujete u poduzeću, primjenjujete i u obitelji i u društvu u kojem se krećete. Jedno onako ad hoc istraživanje koje sam proveo pokazalo se da praktički u firmama koje imaju jako dobru internu komunikaciju. Što to znači? Znači da su izdefinirali procese koji se događaju u njihovom poslovanju, definirali procedure kako će se ti procesi odvijati i uveli komunikaciju koja nije najbitnije potvrditi ego menadžera, odmah kazniti svaku i najmanju pogrešku, nego jednostavno je glavni cilj da ako se nešto dogodi što negativno utječe na poslovanje, da se svi na ja bih rekao kulturan, ljudski način upoznaju sa time, da do toga više ne bi došlo. Znači, to istraživanje pokazalo je da vi možete smanjiti troškove za skoro 40% u odnosu na činjenicu da niko ni sa kim ne razgovara o poduzeću. Znači, krizna komunikacija znači i više praćenje online informacija o problemu sa kojim ste se susreli. Toga više znači da vi i ja podijelimo tu informaciju, da ne idem sa one priče, dok ja to znam, ja sam glavni, a ako ga drugi ne znaju, onda mene moraju slušati. Nego naprotiv, da jednostavno razmišljate, ako vi imate ideju i ja imam ideju i razmijenimo ih međusobno, svako od nas ima dvije ideje. Znači, taj strah od onog, to je moje i samo moje, pa čak i informacija, jednostavno u ovakvim situacijama ga treba nestati, firme se moraju interno otvoriti. Znači, interno otvoriti u smislu da ulažu u obrazovanje, da ulažu u komunikaciju, da ulažu u to da imaju ljude koji će pratiti informacije online i da jednostavno svi budu spremni postati organizacija koja uči. To je dosta često fraza koja označava odradili smo određeni broj treninga i to je dosta. Organizacija koja uči kreće od činjenice da znanje koje treba vlasniku firme ili menadžeru postoji na tri mjesta. Jedno je u njegovoj glavi i što više znanja ima, tim više problema može riješiti. Naime, u životu ćete i vi i ja sresti samo dvije vrste ljudi. Ljude koji su naš problem i ljudi koji su rješenje naših problema. Ja se baš ne volim družiti sa ljudima koji mi stvaraju probleme, više se volim družiti sa ljudima koji su čak i pametniji od mene i u nekim stvarima više znaju jer znaju riješiti neki moj problem. Znači, ako vi dozvoljavate da je netko drugi zna više od vas, onda dolazite do onog drugog izvora podataka, a to su glave vaših suradnika. Ako vi u poduzeću imate stav, ja sam šef i ja sve znam, a vi drugi samo radite ono što vam ja kažem, onda jedna glava baš ne može misliti za 10, 15, 20, 50 ljudi. Ali ako velim, ja sam platio čovjeka, dao sam mu plaću, ali ne samo da nešto fizički radi, nego da i razmišlja kako poboljšati posao koji radi, onda ste došli do fantastične stvari da ga ljude plaćate zaista za nešto što uvelike dobijate nazad. Treći izvor su svi drugi ljudi. Znači, pitati kupce, pitati tržište, konzultirati se sa njima. Ne jednom godišnje provesti marketinško istraživanje, nego zaista imati sluh, ljude koji su na terenu, dati im procese i procedure koji će vam javiti povratnu informaciju. Trenutno na tržištu se traži ovo, ne traži se nešto drugo. Znači, što više informacije imate iz svijeta oko vas, tim više znanja imate. Što više imate znanja, više problema možete riješiti. Što više problema možete riješiti, ljudi se radije druže sa vama. Kad se ljudi radije druže sa vama i vaša cijena raste. Ne u smislu novca, nego u smislu emocija, kvalitetnog druženja, novih informacija. Praktički je to spirala sa kojom se na tržištu stalno penjete. Koje su to najčešće pogreške u komuniciranju u tvrtkama?
standardne pogreške koje možete naći u bilo kojem braku. Pretpostaviti, a ne slušati. Znate ono, znam ja kaj boš mi rekla, nema mi uopće govoriti, ali baš ono u smislu, ja sam odredio što ti trebaš znati, nemaš mi ovoga što više reći. Slušati, ali ne reagirati, ne znam, ovoga djelatnik dođe veli, ovoga šefe trebali bi nešto drugo proizvojiti, a ne ovo, jer to niko ne traži, ovoga tak sve jedno. I treća, najgora stvar, prenijeti informaciju, a ne tražiti feedback. Pazite, postoji jedan mali trik koji ja ovoga na trenizima uvijek govorim menadžerima. Najčešće pitanje koje postavite svojim djelatnicima je jesi li me razumio ili razumjela. Gledajte mi recite ko će reći ne šefe, nisam, jeste to tak bez veze rekli. Svi će reći jesmo. I onda će napraviti onak kak su čuli. Naravno, doći će šef i reći kje ste to napravili, ovi će reći ono kje ste nam rekli, jesam, nisam, tak možete cijeli dan. Ali ako im samo postavite kratko pitanje, sad mi ukratko ponovi koja si zaduženja dobio ili što smo se dogovorili, to vam traje 10 do 15 sekundi. Samo najvažnije točke. A vi ste provjerili je li taj vas netko čuo ili nije. Znači, ne pretpostaviti, više slušati i tražiti feedback. U razdobljima krize smanjuju se izdaci i za marketing i za obrazovanje, znamo za to. Zašto je tome tako i je li to pogrešan korak? Točno. Apsolutno je. Zašto? Vrlo često kad su razdoblja krize, razgovaram sa menadžerima i oni vele, prvo smo smanjili troškove. Troškove za marketing i troškove za obrazovanje. I onda pitam, znači vi ste kao u srednjem vijeku nekome koji je bolestan, pustili krv jer su vas to jedino naučili. Marketing u doba krize tek vam tad treba. Tek vam tad treba opcija da mi se predstavite kao firma, kao poduzeće, kao udruženje koje zna riješiti moj problem. Ja kad imam puno novaca, tak svejedno koje sam pastu za zube kupio, prašak za pranje, kupit ću ih trikom, ali uopće nije problem. Kad nemam novaca, kad pažljivo baratam sa svojim novcem, tek tad trebam informaciju koji je to proizvod koji meni treba. I ono što uvijek kažem i menadžerima u trgovačkim centrima, 60% kupaca koji uđe u trgovinu ne zna što će kupiti. Zna koju potrebu ima, gladni su, žedni su, umorni su, ali ne znaju što će kupiti. Tu vam treba marketing da me usmjeri prema proizvodu koji je za mene optimalan. Obrazovanje, pogotovo. Vi imate radnike koji imaju svoje određeno znanje. Jel se trude naučiti više? Možda. Onda im vi kažete, ne, nemaš ti kaj učiti, bitno je ovo kaj ti ja kažem. I vi imate ljude koji u jednom trenutku više nemaju ideja. I onda nastane krize, velite, čuj, daj mi neki prijedlog. On veli, šefe, kaj da ti velim, ako me tražiš još 5 godina, da. Ovoga ništa ne znam, ovoga za to me plaćaš, sad nijednom tražiš ideje. I kriza nastaje zato jer je došlo do situacije u kojoj nikad prije niste bili, koju ne znate riješiti. Zato nastaje kriza. I tu vam treba znanje koje vam pomaže da ti krize riješite. I zbog toga, u kriznim situacijama odreći se marketinga i obrazovanja, to je isto kao da ste si ono pucali u nogu, pa onda odrežete tu nogu čisto ovoga dam ne smeta. No, krizna situacija je i prilika za novu kreativnost. Spominjem kreativnost zato jer je to područje koje vas posebno zanima. Ovako, navodno u kineskom jeziku ova slova, piktogrami od kojih se piše riječ kriza se sastoje iz ove riječi opasnost i prilika. Znači, gledajte, krize su nešto što se svakodnevno dešava u životu. Vi kad ustanete ujutro, postoji mogućnost ovoga krize da vas zaboli trbuh, da se ukliznete, da padnete. Negdje sam našao informaciju da u traumatološkoj bolnici u Zagrebu 60 do 80% ozljeda nastaje u kući. Znači, nije vas nitko pregazio, niste pali ovoga sa krova, ali ste se okliznuli, udarili, ne znam, udarili ovoga glavom u ogormarić i tome slično. Znači, kriza je nešto što će se uvijek dogoditi. Život bez rizika, život bez potencijala za krizu
koliko ja znam, ovoga ne postoji. Znači, vama treba jednostavno opcija da se ne bojite krize. Znači, krizu ne možete izbjeći. Strah je vaš izbor. Što manje znate, više se bojite. Što više znate, tim više tražite rješenja u svojem znanju ili ga tražite od onih ljudi oko vas, to onaj drugi izvor koji sam spominjao, znači vaši suradnici, ili onaj treći ljudi, vaši klijenti, ono kad se veli ljudi sa ceste. Znači, definitivno ne možete očekivati život bez kriza. Ja bar ne znam za takav. Ali život u kome postoje izazovi za vaše rješenja, to je nešto što prema čemu treba težiti svaka obitelj, svako poduzeće, svaka organizacija. Da ima čim više znanja da može čim više problema riješiti. Spomenuli smo kreativnost, posebno vas zanima kreativnost mladih, pa ste i pokretač, osnivač jednog projekta koji se zove Pametna špica. Znači, ovoga, kreativnost je nešto bez čega ne ide. Znači, mi bismo vjerojatno i danas bili u špiljama i lovili bi mamute, ako bi ih bilo uopće na tržištu, naravno, da nema te kreativnosti u čovjeku. Kreativnost je povezana sa još jednom stvari koja je neminovno povezana sa kreativnošću, to su pogreške. Sve što se u povijesti dogodilo, dogodilo se zahvaljujući činjenici da netko imao neku novu ideju, pa je pogriješio, pa je netko drugi to ispravio, pa je taj isti ovoga manje pogriješio. Znači, ne smijete se bojati ovoga kreativnosti. Vi imate, evo recimo, američka korporacija 3M, ako je smijem ovoga spomenuti, je još 1943. donijela takozvana McKnightova pravila po tadašnjem direktoru, Williamu McKnightu, koji je između ostaloga rekao da se ljudi ne smiju bojati pogreške. I oni su tada, 43. 15% radnog vremena svojih zaposlenih inženjera dali besplatno da rade na projektima koje su njihovi menadžeri rekli da je to bedastoća i da na tome ne treba raditi. A posljedica, od 10 najprodavanijih proizvoda 3M-a, 7 ih je nastalo na takav način. I kad su ti inženjeri svojim menadžerima pokazali, gle, ipak sam bio u pravu, tim menadžerima nije pala kruna s glave, nisu dobili otkaz jer je pretpostavila firma da i menadžeri mogu pogriješiti. Znači, ako pristajete na ljudsku pogrešku, naravno, ne takvu da je grozna, premda recimo pokojni Jack Welch, on je proglašen za menadžera 20. stoljeća. On je bio kemičar. Svoj prvi laboratorij digao je u zrak. Pogledali su papire, vidjeli su da je radio sve ono by the book, ali je htio nešto poboljšati. Rekli su mu, ok, damo ti još jedan laboratorij, njega nemoj baš dignuti u zrak jer ga koštaju, ali vidimo da si tražio bolje rješenje. Posljedica, sa 16 milijardi američkih dolara godišnjeg prometa, Jack Welch je doveo General Electric na 760 i nešto ovoga milijuna. Znači, zahvaljujući toj činjenici da je prihvaćena pogreška, imate i kreativnost. A na koncu konca, svatko tko ima ovoga malo dijete, ako malo dijete u želji da nešto napravi kreativno, bude odmah kažnjeno, ono će odustati od toga. Ne nagovaram klince, ali ako pošara ovoga malo zid ili nešto slično, nemojte odmah, ne znam, poguzi, nego ono, ovoga, porazgovarajte, nasmiješite se. Dajte poticaj da ta kreativnost sljedeći put, ono, dajte papire i sve ostalo, ali da ta kreativnost sljedeći puta ovoga donese nešto čime ste i vi zadovoljni i vaše dijete, odnosno i vaši djelatnici, kako ste menadžer u firmi. Bez kreativnosti nemate rješenje za krizu kao što je ovo sad. Na koji način Pametna špica promovira mlade, poduzetne i kreativne ljude? Znači, Pametna špica nastala je prije 8 godina kad su studenti ovoga došli i rekli, profesore, htjeli bismo izaći na špicu, ali bismo i htjeli bi čuti nešto pametno. Do sad je kroz projekte Pametne špice prošlo negdje oko 1300 plus studenta. Pametna
ove špica imala je već nekakvih 35-36 događaja. Znači, na tom događaju odredimo temu kakvu studenti ne mogu čuti nigdje na predavanjima. Ja održim ovo uvodno predavanje, da pozovemo još goste na panel diskusiju, jer mislim, nisam najpametniji, ne znam sve što znači da mi treba ovoga pomoć. Tu studenti i mogu pitati, da možemo se konzultirati sa njima, oni sa njama, i svaki put predstavimo 2, 3, 4 projekta mladih poduzetnika. Iz toga je nastala udruga koja sad već ide prema projektima europskih fondova i koja već je počela čak i raditi sa srednjoškolcima, pripremajući ih za nešto što više nije samo forma. Završit ću srednju školu, maturirat ću, pisat ću bilo koji faks, 5 godina ću studirati, imam zdravstveno, imam socijalno što li već, i onda ću se negdje zaposliti. Današnja generacija koja je cijeli svijet praktički tržište je generacija koja možda neki razmišljaju, ja ću ostati ovdje pa pazit ću na mamu i tatu, na dedu i baku. Većina njih ovako razmišlja, ja ću ostati ovdje, ali zahvaljujući internetu, zahvaljujući društvenim mrežama, ja svoje poslove mogu raditi sa cijelim svijetom. Naime, ni u jednoj državi svijeta ne postoji zakon koji zabranjuje bilo kome iz Hrvatske da tamo radi posao. Znači, samo trebate imati dobar proizvod po dobroj cijeni, dobro iskomunicirati, i ja u ovom trenutku imam 6 bivših studenata koji imaju svoje firme u Hrvatskoj, žive i rade ovdje, plaćaju poreze, ali imaju predstavnička firme u Kini, u Meksiku, u Indoneziji, znači iz zemalja gdje bismo očekivali predstavništvo u Hrvatskoj, oni imaju predstavništva vani. I uredno rade svoj posao, tu su, ostali su, i to je ono što bih ja ga htio postići. Pazite, ljudi obično kažu, kaj bi moje dete išlo studirati u Europsku uniju. Onog časa kad prihvatimo činjenicu da smo mi Europska unija, znači da ne idemo negdje sa sela u grad pa idemo u Europsku uniju, nego smo sastavni dio, ajmo reći, ovoga grada, ovoga gradske cjeline koja se zove Europska unija, tad ćemo lakše prihvatiti činjenicu da je mogućnost da nečije dijete ode studirati van i da se vrati u Hrvatsku ili da ostane vani, ali da posli sa firmama u Hrvatsku, činjenica koja se ne može zabraniti, činjenica koja će u novim globalnim odnosima, pogotovo sada, biti nešto što ne možete promijeniti. Imam jednog bivšeg studenta koji je informatičar. On i njegova supruga imaju jahtu koja je sparkirana kraj Reunije, ona to je otok kod Madagaskara. Oni su informatičari, samo im treba satelit da su online i oni rade poslove u državi, odnosno na otoku koji je sastavni dio Francuske republike. Euro je službeno za plaćanje, ali su stalno kad se veli u kupačim gaćima, u majici, radi svoj posao, ne moraju biti fizički vezane. Hakim pofali Zagreb, sjednu u avion, Pariz, Zagreb, za 4 sata su doma. Tako da, ova kriza, bih prije rekao, ova situacija sa koronom, nam najavljuje praktički kako će globalno tržište izgledati za 5-10 godina, gdje informatička znanja neće biti samo joj, daj mi nešto lijepo napravi u 3D animaciji, nego mi zaista riješi problem kak da moja roba dođe iz točke A u točku B. Ono što je meni, budući da sam na sveučilištu Sjever zaposlen na odjelu održive mobilnosti i logistike, jako drago, danas je ministar Marić na emisiji ujutro rekao da uz to što treba medicinskim djelatnicima skinuti kapu gospođama u trgovinama, da u te heroje spadaju i logističari, jer roba koja nesmetano stiže od točke A do točke B, treba i ljude koji to znaju skladiti, treba vozača kamiona koji će, ili ne znam, čarter letova, ali vi ste zapravo dobili jednu novu branšu koja se najbolje vidi u onom dijelu isporuka do kuće.
Znači, sve ove tvrtke koje imaju ovu isporuku doma su vam u nekim stvarima budućnost dostave robe, biznisa, sad hoće li ovoga trgovački centri u ovakvom obliku postojati? Vjerojatno hoće još 5 ili 10 godina, ali nek se pojavi, ne znam, korona ovoga 2.0 ili korona 3.0, ovoga zatvaranje će biti sve veće. Tu vam onda treba online obrazovanje, online ovoga narudžbe, online po mogućnosti dostave. Znači, dosta toga će se ovoga prebaciti na internet, ono što se može prebaciti, fizičke stvari, po to ćemo još i dalje ovoga morati ići ili u trgovinu ili će nam ih ovoga neko donijeti doma. Ali možemo se složiti da nakon koronavirusa ništa više neće biti isto. Pa ili većina stvari. Pa ja ću ponoviti još jednom ovoga, postojaće vrijeme nakon krize sa koronavirusom. Ali korona je ovdje, ostaće ovoga naredni 80 generacija koliko već. Mi ćemo se prilagođavati njoj, ona će se prilagođavati nama. Ne, izmislit će se sad neka nova, kažem, korona ovoga 2.0, 3.0, ovoga što li već, ali da će definitivno promijeniti odnose u gospodarstvu, hoće. I tu vam onda treba, ne opcija ajmo se sad smiriti pa bi bilo sve po starom, nego ok, sad smo vidjeli kak će izgledati budućnost, imamo još par godina da uložimo u znanje, u ideje, u tehnologije koje će nam pomoći da smo globalno ovoga konkurentni. Evo samo jedna stvar vezano ovoga za turizam. Naš turizam još uvijek se drži dobro jer je ovoga na sceni turizam osjećaja. Znači, vi imate skoro sve veće muzeje ovoga prebačene online. Vi možete praktički ući, mi kaže kolega koji je to napravio, u Louvre, možete virtualno uzeti u ruke Mona Lizu, pogledati i vratiti je nazad. Znači, vi ne trebate ići ovoga u Pariz, u Louvre, jer ga imate snimljenog. Baš onaj feeling ovoga ulaska u toplo more, ovoga igranje picegina sa djecom, to vam čak ni one ovoga Google varijante ne mogu zamijeniti. Tako da neke stvari ljudi će morati osjetiti ovoga trodimenzionalno. Ali da će se sve više toga ovoga prebacivati online, pogotovo sve što je vezano uz informaciju i usluge, daje nam ovoga na znanje da ćemo morati, barem u Hrvatskoj, opet pojačati proizvodnju, opet pojačati industrijski način razmišljanja, jer primjerice, internet nam i treba i ne treba, auto nam treba i ne treba, ali ako danas ili sutra nešto ne pojedete, umrijet ćete od gladi. Znači, onog časa kada se u Hrvatskoj dogodi ono to vam je sad trend ovoga u EU, proizvodnja hrane. Znači, onog časa kada mladi ponovno počnu neka tradicionalna znanja ovoga primjenjivati, tu ćete onda dobiti jednu dodatnu ovoga konkurentsku sposobnost. Samo treba mlade pitati, treba ih naučiti, ali ih onda postavljati pitanja. To ne feedback u kome smo govorili. Mogli bismo još dugo ovako razgovarati, ali mislim da smo dali neke osnovne informacije našim gledateljima koje će im možda biti i od koristi. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala lijepa na pozivu i zahvalio bih se na gostoprimstvu i na mogućnosti da prinesem upravo tu priču da nam je kreativno sada potrebnija nego ikad. Nego ikad prije. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji. Lijep pozdrav.